Prije samog izlaganja bih ja čestitala organizacijskom odboru na ovoj lijepoj brojci 10 i želim im još dugu tradiciju održavanja Kopačkog rita jučer, danas, sutra. Istodobno se zahvaljujem svima vama koji se bavite ekološkim temama, svim vrhunskim istraživanjima, isto tako i rezultatima. A ja ću vas sada povesti iz znanosti i visokog učilišta u školu i vrtić, jer je odgoj i obrazovanje, ako podcijenimo tu temu, može nas stajati i naše sudbine. Tematika kojom smo se bavili, naučimo pravilno razvrstavati otpad. To je samo jedna od ekoloških radionica za djecu predškolske i školske dobi, u kojoj mi, kako sami o sebi, tako i o djeci, učimo stvarati svijest o sebi i o drugima. Sva ova vrhunska istraživanja koja smo čuli i rezultate, vi ste stručnjaci u svojim područjima, a što sa širom populacijom? Možemo li mi očekivati da će se oni ponašati odgovorno kao mi? Jer je naš okoliš, svi smo toga svjesni, ugrožen. Puno je teorija, definicija, istraživanja koja pomažu, ali realno naša planeta Zemlja je ugrožena. Naš održivi razvoj je upitan i teme o kojima se mi trebamo baviti je upravo ekologija i održivi razvoj. I pitamo se kada i gdje započeti. Svatko od vas se može ili neka pokuša sjetiti gdje se ta iskra u vama zapalila za ono čime se vi danas bavite. Nisu svi ljudi pozvani razmišljati ekološki i u smislu do onog područja koje će dovesti za spas onoga što je nama važno, a to je naša planeta Zemlja, koju smo mi dobili na dar, a njeni smještani kapaciteti po pitanju onoga što je čovjek napravio su ograničeni, a to je pitanje otpada, kojega razlikujemo od smeća, koje ima malu uporabnu vrijednost i od njega ne možemo dobiti nikakvu energiju, za razliku od otpada koji možemo podijeliti u dvije skupine prema mjestu nastanka i prema opasnosti za zdravlje i okoliš čovjeka. Otpad, to su svi ostaci sirovina, poluproizvoda, proizvoda koji nam više nisu potrebni, ali i dalje imaju uporabnu vrijednost i mogu se ponovno upotrijebiti u neki drugi način. Sve ove fotografije koje vidite plod su rada i djelovanja djece, budući smo mi Fakultet za odgojne i obrazovne znanosti i imamo to kružno djelovanje. Znači, naši profesori na katedrama odgajaju buduće generacije, učitelje, odgojitelje u vrtićima i oni kad dobiju posao ponovo se vraćaju na taj fakultet. Tako da mi imamo kružne rezultate koje dobijemo na uvid. Tema koju smo se evo odlučili, to je otpad i njegovo zbrinjavanje, predstavljaju globalni problem našeg društva. I ispravno postupanje s otpadom i njegovo adekvatno razdvajanje imaju velike potencijale poput očuvanja prirodnih resursa, smanjenje zagađenja te pretvaranje otpada u izvor energije. U suprotnom, ako zanemarimo potencijal otpada, osnovne potrebe živih bića za pitkom vodom, čistim zrakom i sigurnom hranom će biti ugroženi. Stoga prelazimo na više razine, a to je održivo gospodarenje otpadom, što vidimo na skematskom prikazu naših zelenih, i takav oblik rada naziva se primarna selekcija, gdje se njome smanjuje količina otpada u daljnjoj obradi i povećava se dobit iskoristivih otpadnih materijala. Stoga je važno sa ekološkim odgojem početi što ranije, znači u najranijem djetinjstvu. A djecu je najbolje educirati kroz
igru gdje će oni praktično i spontano moći usvajati nova znanja. Stoga treba iskoristiti svaku prigodu za educiranje i razmišljanje ekološki. Mi na fakultetu baš koristimo svaku prigodu. Izdavačka djelatnost našeg fakulteta publicira slikovnice, stripove, monografije, priručnike, kako bi na svim razinama dovela i odgoj i obrazovanje u jedan sraz. Najbolji primjer za to su radionice koji djeca najbolje prihvaćaju. Konkretno na ovom primjeru, ako govorimo o temi otpada, provedena je radionica u osnovnoj školi Krsto Frankopan u vrijeme dok je još se moglo ulaziti u škole slobodno bez maski, tako da radionice na sudionike utječu kroz osjetila, emocije i moralne aspekte, a ne samo na intelektualne funkcije u njenom krajnjem ishodu. Cilj radionice je aktivnostima potaknuti zainteresiranost i entuzijazam kod djece. Kroz igru obraditi cijeli ciklus odvajanja, iskorištavanja i zbrinjavanja otpada. Razvijati ekološku svijest kod djece i istodobno promovirati održivi razvoj. Razvojne zadaće svake radionice su razvijati vizualnu percepciju, razvijati spretnost i koordinaciju pokreta, razvijati lijepo ponašanje unutar skupine te osjećaj sigurnosti i pripadnosti skupinu, razvijati razumijevanje pravila tijekom igre, razvijati naviku odvajanja otpada te upoznati razloge i prednosti odvajanja otpada, poticati pravilan govor i izgovor riječi te korištenje novih pojmova kao što su otpad, kompost, ekologija. Poticati djecu na postavljanje pitanja kojima dolaze do novih spoznaja o svim ovim temama koje smo nabrojali. Zato je važno ostvarivati suradnju vrtića, škola i fakulteta kako bi se generacije mogle odgajati i obrazovati od samog početka na održivost. Aktivnosti usmjerene na zaštitu prirode uvijek je potrebno i poželjno odvijati vani. Ova pandemija nas je naučila da izađemo vani i doživimo ponovo susret sa prirodom kroz šetnje, šume, izlaske van. Jedno od pogodnih su i školska dvorišta, dvorišta predškolskih ustanova, isto tako zoološki vrtovi, u ovom slučaju i poziv Kopačkom ritu na suradnju i edukaciju. Osim navedene radionice kao primjera, kroz cijelu godinu provodimo ekološke radionice u projektu Zelena knjižnica. Na godinu odradimo preko 20 radionica sa djecom predškolske i školske dobi u Osijeku i njenoj široj okolici. I aktivnosti su uvijek usmjerene na zaštitu prirode prvenstveno i treba ih provoditi, kako smo rekli, na otvorenom prostoru. Ono što je se čini banalno, ono što možemo gledati kao nešto što je za podcijeniti, zapravo, kako sam rekla na početku, može stajati i nas i naše sudbine ako odgoj i obrazovanje o ekologiji ne uzmemo na pravi način. Jer nemamo mjernu jedinicu koja bi izmjerila kakav je naš odnos prema planeti Zemlji. A edukacija je dugotrajan sizovski proces čije rezultate ne možemo vidjeti odmah, već će pravo stanje stvari vidjeti tek kroz godine odrastanja generacija koje su ili educirane ili nisu educirane za ekologiju i održivost. Hvala vam.